Dobar dan svima, ne inspektor Nikola ovdje, danas na pregledu imamo super primjerak Audi A6 Avanta u S-Line paketu opreme 2018. godište. U opremi možemo izdvojiti LED svjetla, adaptivna naravno te zakretna, prednje parkirne senzore i kameru. Seta aluminijskih kotača, trenutačno na zimskim gumama, te uz vozilo dolazi 20-colni set aluminijskih felgi sa ljetnim gumama. Naravno, tonirana stakla, panoramski krov, black optic paket sa zatamljenim lajsnicama, inače budu kromirane, stražnja LED svjetlo, parkirni senzori, također stražnja kamera, te vozilo posjeduje kamere u retrovizorima, sve ukupno 360. Što se tiče stanja, limarijski je uredan, pregledali smo ga uređen za mjerenje debljine laka. Te od oštećenja možemo samo naglasiti par točkica od kamenčića, vrlo, vrlo sitnih. Većinom na prednjem braniku i nešto malo na haubi. Unutrašnjost također u perfektnom stanju. Sad ćemo ga i upaliti. Poprilično dobro opremljen, sa naravno GPS navigacijom, digitalnom instrument pločom, automatskom dvozonskom klimom, te još dvije zone iza na sjedalima, bez grijanja sjedala iza, te s grijanjem sjedala naprijed, adaptivni tempomat, te sportski S-Line kožni trokraki volan, sa komandama naravno za virtualni kokpit i multimediju. Sve je u urednom stanju, nismo primijetili nikakva oštećenja ili neke specijalne znakove korištenja na ovoj kilometraži. Vrlo lijepo i uredno radi, te smo ga pregledali i dijagnostikom i nije bilo nikakvih grešaka, niti nešto na što bi morali uraditi. Od bitnih stvari možemo spomenuti head-up i kamere za sustave za pomoć i vozaču. Vozilo je danas dostupno na Neostat platformi, te dolazi uz naše 6-mjesečno jamstvo i moguće ga financirati putem vozila. Očekujemo vas na probnoj vožnji. Lijepo pozdrav!